dolazim ovdje na sajam već preko 10 godina. U ponudu imamo svega ljetnog, proljetnog cvijeća, raznovrsnih presadnica, sve što se treba i može saditi. Pa ne mogu reći koje su vrste izdvojene, sve pojedinačno, neko nekom, neko po cijeni, neko po kvaliteti, po sva što se prodaje. Nema nikakve posebne biljke. A proizvođač cvijeća je jako težak posao, zahtjevan fizički, morate biti 24 sata u plasteniku, briga o biljkama, o vodi, prehrani, špricanju, dosta teško. Ponuda je dobra, ja bih više voljela da imaju lopadu. Ove godine ne vidim da je lopad uvala, da je zadužena, ali ponuda je jako lijepa i cijene su umjerene. Eto, to je što to. Ste vi kupili? Surfinije da bi visile iz viseće korpe. To su ove lijepe roze i ljubičaste, one jako lijepo, ako se sjećate u Sloveniji, niz balkone, jednostavno cvjetni oblaci budu. Dolazimo iz malog mjesta nedaleko od Ludbrega. Dolazimo već petu godinu. Znači, nudimo sve za balkone, za uređenje vrtova, gredica, ima trajnica, visećih tegla, hortenzija. Evo, ukratko toliko. Pa vole cvijeće, da, što trajnije trajnice, da ne treba puno zalijevati, što je čisto mi logično, na temperature visoke i tak, da što je izdržljivo i da traje cijelu godinu. Super, ne može bolje, ništa nije skupo, sve nam je lijepo, sve je jeftino. Što sam kupila? Kupila sam kako se zove, maslinu, jedno cvijeće. Ima sve. Šta god hoćete ima. Eto, lijepo vam je. Nudimo sobno i vanjsko bilje. Svaku godinu su tu. Ljudi većinom traže sobno, pošto je većinom tu sve ovo za vani, pa mi imamo i sobno cvijeće. Jer su Dubrovčani oduševljeni, ali voli oni svijeće? Jesu, vole, jako vole sobno, pa gotovo ljubicu sobnu, kalanhojicu koja može biti i na terasi i unutra, baš traže sobno dosta.